teatar predstavlja hit film predstavu Larin izbor je Sulejman. Lara nakon 15 godina odlazi u potragu za svojim sinom Zlajem. Sama, ti mi prigovaraš zbog usranog roaminga, pa dobro Jakove, kako možeš? Skužaj, samo da nađe našeg Tarzana. Što će se sve na putu dogoditi? Hoće li Lara pronaći svoga sina? Osjetite senzaciju, inspiraciju, kreaciju. Hrvatsko-tursku realnost. Znate šta, ako nije problem, ja bi samo ključ od sobe da se odmorim do ujutro. 666. Humor, drama i thriller. Kazališne daske i filmsko platno sjedinjene u jedno. To se dogodilo u posljednjoj epizodi. Zlaja! Deklaraciju za sebe, Mary! Oskali! Saznajte uskoro. Premijera 30. ožujka 2013. u Kulturnom centru Kalvarija.